Хочули мочи издржати, кад се будемо гледали очи у очи, кад се будемо срели, ја и ти. Сјети се, сјети се да сам само човек, сјети се да сам само човек, а Бог да си ти, да си ти. Кад се будемо гледали очи у очи, кад се будемо срели, ја и ти. Сјети се, сјети се да сам само човек, сјети се да сам само човек, а Бог да си ти. Kakav li ću biti, kad se budemo gledali, oči u oči, ja i ti. Kakav li ću onda biti, kakav će to biti susret, kad se budemo gledali, oči u oči, ja i ti. Jedan čovjek i njegov Bog. Kad se budemo gledali oči u oči, kad se budemo sreli, ja sjeti se, sjeti se da sam samo čovjek, sjeti se da sam samo čovjek, a Bog da si ti, da si ti. Kad se budemo gledali oči u oči, kad se budemo sreli, ja i ti. Sjeti se, sjeti se da sam samo čovjek, sjeti se da sam samo čovjek, a Bog da si ti. Poštovana i ožalošćena obitelj Milana Bandića, poštovana gospođo Vesna, poštovana Ana Marija, poštovana rodbino, prijatelji, znanci pokojnog Milana. Teško je ovog trenutka birati riječi oproštaja od Milana. Odlaskom Milana obitelj je izgubila marljivog i dobrog supruga i oca. Njegov odlazak je veliki gubitak za Zagreb, Hrvatsku i Hercegovinu. Njegovim odlaskom nevjerojatno velik broj ljudi izgubio je vjernog prijatelja. I ja njegovim odlaskom gubim jednog čovjeka, velikog čovjeka i prijatelja koji me uvijek susretao s ljubavlju i smješkom. Naše druženje je počelo prije više od 50 godina u Hercegovini, od igranja nogometa kojeg je volio, teko mnogih dječačkih neštašluka, šala i smijeha, a nitko se nije vrijeđao. Pa do prije par dana, kad smo se dogovorili ručak,
koje je Milan trebao napraviti da nam potvrdi svoje kulinarske vještine. Život u Hercegovini bio je težak, mnogo se radilo, zemlja je škrta, radilo se sve ručno. Bilo je teško. Djeca su se uključivala rano u poslove, pa tako i Milana. Trčali bi 5-6 km do škole i od škole, kako bi prije i poslije škole ulovili malo vremena za nogomet, pa na posao. Najviše oko duhana, ali sve druge poslove, na večer, poslije večere bi učili. Milan je u igre i poslove ulazio s oduševljenjem. Volio je jedno i drugo. Volio je natjecati se. Bio je neumoran. U gimnaziji je dobio nadimak Cvrco po nekom liku iz neke priče koji je bio isto tako razigran kao i Milan. Kad bi se kroz igru dogodila koja dječja pakost uperena prema njemu ili prema nekom drugom, ne sjećam se da bi se naljutio ili uvrijedio, nego bi to pretvorio u šalu. Odlazak u Zagreb je zabrinjavao naše roditelje kako ćemo se snaći u novom, nepoznatom okruženju. Ovdje su nam najviše pomagali ljudi koji su došli prije nas. Pazili su na nas, pomagali, davali savjete, stalo nam govoreći, učite djeco, vidite kako je težak život. Opraštali su nam naše mladenačke nestašluke, a mi smo radili sve što je trebalo. Sve što su nam rekli i što smo znali i mogli. Nije bilo teškog posla. Milan se brzo uklopio. Svojim otvorenim duhom, veselošću, razigranošću i marljivošću vrlo je brzo sklapao poznanstva i prijateljstva. Uvijek je bio pun energije i uvijek sa smješkom. Jednostavno, volio je ljude i nije ih dijelio ni po stručnoj spremi, ni po religiji, ni po boji kože. Volio je dobre ljude. Volio je zapjevati Gangu, ali i svaku hrvatsku pjesmu. Volio je Zagreb i Hrvatsku. Imao je teški trenutak, ali nikad i prema nikom nije pokazivao ni trunku mržnje. U njegovu društvu, bez obzira koliko je bila teška situacija, nikad nije dopustio negativnu atmosferu prema bilo kom čovjeku, a svima je želio pomoći. Milan je bio dobar čovjek, veliki čovjek, čovjek s velikom dušom i velikim srcem. Volio je podjednako i Hercegovinu, rodnu grudu. Kad god je mogao ili trebao, nikad mu nije bilo teško otići, pa makar se u istom danu vratio. Uvijek je tražio način da pomogne Hercegovini i ljudima koji tamo žive. I ne samo Hercegovini. Svaki put kad bi se sreli, prvo pitanje je bilo kad si bio dolje, kako je dolje i koga si vidio. Uvijek bi pitao za svoje prijatelje iz djetinjstva, za Mungu, Gušara, Šmajsera, Kurcu, Lacija, Tomu, Zlaju, Sreću, Žerara i mnoge druge. Njegova radost druženja s njima nije prestajala od dječačkih dana. Pričajući o njima, uvijek bi se s radošću prisjetili neki od brojnih zgoda i nezgoda iz tog doba. U Milanu je do zadnje dana života živio onaj razigrani dječak Cvrco iz krševite Hercegovine. Volio je život. I sve u životu, i za sve u životu je bio zahvalan Bogu i svojoj majci Blagici. Volio je ljude koje slave i veselije se životu, ali nije ga bilo ni strah otići. Jednom prilikom mi je rekao, nemam straha niti brige, ja sam već bio s onu stranu. Ne boj se, Ljubo, ide dok ide. Za Zagreb je živio i radio i dao je Zagrebu više nego će vjerovatno ikad itko više dati. Nije žalio sebe, posljednji atomom snage radio je za Zagreb. Želio je i tražio je najbolje za Zagreb. Nakon zemljotresa okupio je grupu najboljih stručnjaka koji pokrivaju različite aspekte obnove porušenog Zagreba. Jedini njegov zahtjev je bio za obnovu Zagreba želim najbolje od onog što znanost i struka može dati. Svi mi koji smo voljeli i poštovali čovjeka i gradonačelnika Milana Bandića,
Okupili smo se danas kako bismo pokazali naše poštovanje načinu na koji je radio i živio ovozemaljski život. Dragi Milane, bila mi je čast biti ti prijatelj, a još veća čast što sam znao da si ti moj prijatelj. Za mene i sve ostale ostaće trajno živ tvoj nezaboravni duh, srdačan osmijeh, tvoja iskrenost, tvoja spontanost, a prije svega tvoja ljudskost. Ostaće nam u trajnom nasljeđu tvoja čista duša, tvoje čisto srce, ljudska čistoća, rijetko viđena, uvijek potrebna, možda više danas nego jučer, jer nam je danas možda potrebnija nego prije. Ponosni trebaju biti i tvoji najbliži, tvoja obitelj, jer si Bandiće svojim radom, svojim moralnim likom, svojim postignućima učinio jednim od najuglednijih imena. I naša Hercegovina, odakle smo potekli, treba biti ponosna, jer su u Hrvatskoj podarili rijetko viđenu ljudsku i političku veličinu. Hvala ti, Milane, za svu dobrotu koju sam nesebično darivao ovih desetljeća. Neka ti je vječna slava i hvala za sve što si učinio za Zagreb, za Hrvatsku, za Hercegovinu i za sve ostale. Počivao u miru Božji. Obitelji Milana Bandića još jednom izražavam iskrenu sućut. Draga ožalošena obitelji, draga Vesna, draga Ana Marija, poštovani visoki pozvanici, poštovani prijatelji, suradnici i poštovatelji našeg gradonačelnika. Znamo da smo svi smrtni, ali u kojem god trenutku došao kraj nama dragim ljudima, uvijek je prerano. Uvijek je bolno i teško. Uvijek je nenadano. Pogotovo kada odlazi čovjek koji je u sebi imao toliko života, energije i ljubavi za sve. Čovjek koji je toliko napravio za ovaj grad, koji je postao dijelom njegova identiteta i koji je sanjao velike snove o njegovoj budućnosti. A sve to kako bi Zagreb postao još ljepši i ugodniji za sve njegove građane i mnogobrojne posjetitelje. Za njim danas tuguju njegov Zagreb, njegova Hrvatska, njegova rodna Hercegovina. Ali svi zajedno osjećamo ponos i zahvalnost što smo poznavali takvog čovjeka. Bili njegovi suradnici, prijatelji, suvremenici. Bio je jedinstven i neponovljiv. Živio je svoj grad i izgorio na njegovim ulicama. Nije hodio malim ispod zvijezde. Dao je cijeloga sebe za sve nas, pretvoriši se u zvijezde kako nas je učio veliki Anton Brančević. Obraćamo se danas od velikog čovjeka, istinskog domoljuba i političkog vizionara, jednog od najvećih zagrebačkih gradonačelnika koji je vlastiti život posvetio služenju, ponajviše malom čovjeku, njegovim potrebama i problemima. Obraćamo se od iskrenog humanista i borca za politiku lišenog licemjerstva i teških ideologija, politiku jednakih prava i mogućnosti za svakoga. Obraćamo se od političkog lidera koji je bio čimbenik okupljanja i zajedništva, od najdugovječnijeg zagrebačkog gradonačelnika koji je stubokom izmijenio vizure našega grada, pretvoriši ga u istinsku evropsku metropolu. Velikani poput Milana rijetko su politici. I zato budimo zahvalni na njegovom velikom djelu i ispunjenom životu. Dragi Milane, napustio si nas iznenada. Ostaviši iza sebe prazninu koju će biti nemoguće ispuniti, kako na ljudskoj, tako i na profesionalnoj razini.
Grad Zagreb danas je prije svega tvojom zaslugom, vizijom, strajnošću i istinskom, suđen se reći očinskom ljubavi prema svakom njegovom kvartu, ulici, parku, stanovniku i posjetitelju, hrvatska prijestolnica mir i čovjeka. Tvoja politička umješnost, širina i neiscrpna snaga, silna energija i ljubav prema svima bez obzira na politička uvjerenja, vjeru i ideologiju, ostavit će neizbrisivi trag u našim životima, ali i na sadašnjosti i budućnosti Zagreba. Ostavit ćeš neizbrisivi trag i na životima naših Zagrebčanki i Zagrebčana koji si neizmjerno volio i s kojima si živio svaki njihov važan trenutak dajući čitavog sebe nesebično i bez zadrške. Oni su ti uzrećali svojim poštovanjem, ne samo na izborima, već na svakom koraku na zagrebačkim ulicama. Njihove zahvalnosti svjedočimo i posljednjih dana otkako smo doznali tužnu vijest. Obraćamo se danas s tobom u dubokoj tuzi, ali s neizmjernim ponosom jer si otišao kao pobjednik. Uzdignuta čela, praštajući svima i spreman za vječnost. Obraćamo se onako kako bi, vjerujem, ti želiš, slaveći život, gledajući unaprijed u zajedništvo. Često si znao reći da se ljudi pamte po djelima. Pa dozvoli nam da te pamtimo po svemu onome dobrome što si dao Zagrebu. Po otvorenosti i pomoći koju si pružao svima onima koja je bila potrebna. Po dobroti i srdačnosti koju smo brojni od nas imali sreću doživjeti iz prve ruke. Hvala ti na svemu. U ime grada Zagreba, u ime svih naših sugrađanki i sugrađana, svih tvojih kolega koji će te zauvijek pamtiti kao nasmijanog, pozitivnog i predanog svome poslu. Čast nam je bila živjeti s tobom, uz tebe i za tebe. Svjedočio si svoju kršćansku vjeru, čak i kad to nije bilo popularno na ljevici, pa neka ti nebeski otac bude milosrdan i nagradi te za sve dobro koje se učinio. Znamo da si sada na nekom boljem mjestu. Vjerujemo u zajedništvo s ocem Jozom i majkom Blagicom. Neka ti je laka hrvatska zemlja, gradonačelniče. Počiva u miru Dobričevića.